Poštovani narode, evo svi pričamo o mjerama, u biti jedina mjera koja se dovodi to je discipliniranje lokalnih čelnika i u ovome slučaju Ureda predsjednika Republike, jedina mjera koja se predlaže, što govori da je dosad koji su to radili, ja kao gradonačelnik grada Sinja koji je omogućio i cijepljenje i testiranje svim ljudima, jedina mjera je ovdje kažnjavanje, može se dogodit bumerang, bumerang je vrlo čudan jer ako donesete dvotrećinskom većinom kršite ustav ministre, kršite ustav, temeljna ljudska prava i slobode su nešto što se teško izborilo i ne može to vi Borić, ne znam Bačić Branko, Milorad Pupovac o tome odlučiti, dvotrećinska većina HS, to je čl. 17. i tu nema problema, ja slagao, ne slagao, mi imamo ovdje problem što cijeli dan govorimo o mjerama, a u biti imamo nelegalno upotrebu covid potvrda, nelegalno, u 7. mjesecu, 8. ljetos kad se EU i države uvodile te potvrde premijer Plenković i vaša vlada ste tvrdili da nećete uvesti covid potvrde, odjednom kao drumski razbojnici ste to nametnuli lokalnim čelnicima, kao drumski razbojnici bez ikakve podloge i to radite non stop kontradiktornošću svojih poruka, maloprije kolegica je govorila maloprije o cijepljenju, pa 18.g. profesionalni vojnik, znate koliko sam cjepiva primio, ako triba bit će eksperimentalno, al ću se boriti za slobodu izbora, ako triba eksperiment dobrovoljno se javljam, nedavno sam dao i krv, dobrovoljni davatelj sam krvi, al što ste napravili od ovoga naroda, pogazili mu dostojanstvo, kršite u saboru ustav, napravili ste od ovoga tijela poslušnost da krši ustav ustavotvorac HS, da ja sam donio kao gradonačelnik odluku da ne mogu nezakonitu odluku poštivati i da sam gradonačelnik svih i cijepljenih i necijepljenih i nisam antivakser, ali svaki čovjek mora imati slobodu, nikako prisilu, a poglavito nezakonitu prisilu, protuustavnu prisilu, vi ste ljudima ugrozili pravo na rad bez zakonskog i ustavnog utemeljenja jer da je drugačije vi ne bi danas donosili ovaj zakon, ovaj zakon je samo sankcije kolegice i kolege, samo sankcije, ovo je božićna diktatura, bila je nekada šestojanuarska na ovim prostorima, ovo je božićna diktatura, ona zna biti ministre bumerang, ovo je klasična stožerokracija di mi ustavotvorci delegiramo ustav i dali smo stožeru nezakonito, poglavito ako ovo izglasate jednostavnom većinom 76 ruku, ne dvotrećinskom većinom. I što očekujete vi kolega Boriću? Kod mene možete doći u grad i cijepljeni i necijepljeni ako imate potrebu i testirani, testirani, tako svaki građanin moga grada. Nikada temeljna ljudska prava i slobode ja neću kršiti u svome gradu dok sam gradonačelnik svojim građanima temeljem odluke sabora koji je protivustavan. Ne moramo se slagati u ničeme kolegice i kolege. Izglasali ovo sa 76 ruku. To je klasična trgovina, to nije dvotrećinska većina. Bez obzira na moj stav da je dvotrećinska većina, ja bi to uvažavao. A imali ste priliku. To su kolege iz oporbe u pravu. Imali ste, niste napravili. Radite, napravili ste stožerokraciju, tolike ovlasti. Čak da ministar tu odluku i donosi, nego stožer. Pa ministar je rekao, prvi zapovjednik vaš policije, ministar, je rekao da do 4. siječnja ne vride testovi. To je rekao 5. studenoga, da neće tolerirati. Kakav je on stručnjak? On mora biti uopće narodni obrani. Znači, ni testovi od 5. neće vriditi. Zato, narode, slušajte, vas, ovaj zakon je zbog nas nekoliko, ali sve ovo vas čeka i
djecu će prisilovati cijepiti, sve će raditi što im padne na pamet, prođe li ovo. Hvala, imamo nekoliko replika, prva je poštovanog zastupnika Borića. Hvala vam lijepo. Kolega Bulj, ja razumijem vas i vašu potrebu da vi grad Sinj pokušate sebi politički podrediti, ali ja vam tvrdim odgovorno, grad Sinj nikad neće biti Buljograd. Uvijek će biti grad Sinj, bez obzira na vaše političke apetite. Razumijete? I zato je to vaše ponašanje malo čudno. Ovdje prisegnete da ćete poštivati Ustav i zakone, onda je replika Mire Bulja u Sinju kao gradonačelnik kaže ja to neću više, ne da mi se, radi mojih političkih apetita. I onda tvrdite krivo da građani ne poštuju. Poštuju tamo, kad uđu u školu, u županijske ustanove, u neke državne institucije u gradu Sinju, morat će pokazati potvrdu. To što, da li dolazi u grad kod vas, e to je zabrinjavajuće. Jer ja ne znam što vi tamo radite u tom gradu. Jeste podijelili građanima kante za smeće? Ne znam. Riješili neki problem? Jer kaže jedna stara dobra izreka, di ti Miro Bulj obećava, malu torbu ponesi. Malu torbu. Poštovani zastupnik Bulj. Drago mi je kad Plenkovićova pahuljica ovako inspirira me. Da, nikad gore HDZ nije prošao od 90. nego sad. Pomete. I, ali drago mi je, baš ti birači, mogu vam pokazati mailove, mi kažu svaka čast, ne dijeliš narod, protuzakonito. Ja poštivam zakon, jer da je zakon valjan, Plenković je naredio ministrima na sjednici vlade, kaznite Bulja i ostali. I ministar pravosuđa kaže, ne moramo ga kazniti, moramo mijenjati zakon. Pa je bila kalkulacija, će 10.000 ga kazniti, 20, 30, 40, tako je bilo. Znači, ja sam radio u skladu sa zakonom. A rezultate u Sinju pročitaj, možete i samo sanjati. Nikad ih nisu ostvarili, pa čak ni od prvog predsjednika Republike Hrvatske. Prvog predsjednika Republike Hrvatske, to govori o vašem radu do sada. A grad Sinj je slobodan grad, ja sam gradonačelnik svih građana. I cijepljenih, necijepljenih, lijevih i desnih i HDZ-ovaca, svih. Hvala lijepa. Sljedeća replika je poštovanog zastupnika Raspudića. Poštovani zastupniče Bulj. Ja ne znam kad se ide u Sinj, jel treba ponijeti malu ili veliku torbu, jer ne dolazim iz ovoga miljeja koji se razumije u torbu. Pa neću o tome, nego o nečemu drugom. Mi smo ovdje zakonodavac. Svaki od nas predstavlja 150 jediniti dio zakonodavca, kao mali kamenčić u ovom mozaiku. Međutim, vi ste se sada našli i u poziciji pasivnog zakonodavca, jer se zakon mijenja zbog vas. Zbog vas, zbog ureda predsjednika. Predsjednik je rekao, on ima vojsku, ima kjerove, kaže, njemu je malo lakše. Spominjao se i gospodin Petrina, koji je u međuvremenu malo i ušutio. Dakle, zanima me kakav je to osjećaj biti pasivni zakonodavac. Jer predsjednik vlade Plenković je eksplicitno rekao, nakon što su uveli COVID potvrde, da će onda a posteriori naložiti svojim ministrima da se mijenjaju zakoni kako bi se mogli kršiti ljudi poput vas koji na tome ne inzistiraju. Poštovani zastupnik Bulj. Pa ovdje se može čak promišljati o sukobu interesa, jel? Trebalo me prijaviti sukob interesa. Mogao bi sam sebe prijaviti, stvari, kao saborski zastupnik, da glasam o zakonu. Ali, reću vam iskreno. Ja sam ponosan što sam poštivao Ustav Republike Hrvatske. A ovaj zakon je potvrda toga. Potvrda toga da sam poštivao Ustav Republike Hrvatske. I ovo do sada je bilo sve protuzakonito. I neko mora odgovarati za to. Vi ste protuzakonito ljudima nametili da su COVID potvrde da, bitne i na poslu, da su gubili su posao ljudi, ne mogu se kretati. I sad, još korak gori radite. Umjesto 2/3 poštivate Ustav, vi opet svojom tom trgovačkom većinom želite Pupovac i HDZ, simbioza, riješiti problem u Hrvatskoj i nametnuti 6. januarsku, nego evo, božićnu diktaturu. Hvala. Poštovani zastupnik Lenart. Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče. Pa kolega Bulj, evo ja slobodno mogu reći da ovaj zakon bi se mogao nazvati po vama Lex Bulj, jer vidljivo je iz ovoga da je napravljen upravo na temelju tog vašeg otpora, pa onda neki kolega koji su vas slijedili sa pokušavanjem nekim kažnjavanja, no međutim, ljudi ne shvaćaju ako netko nešto odluči da nisu niti kazne baš dovoljne da spriječe to. Nažalost, mnogi ljudi koji ovdje donose zakone
su se odmaknuli od naroda, ne sudjeluju u razgovorima sa narodom kao jednaki, nego ih gledaju s visine i vole da im se persira, a u tom slučaju ne znaju što narod iskreno misli. A dobro ste rekli, vi ste gradonačelnik svih građana i tako to treba biti i vjerujem da imate pravu informaciju što narod misli, jer inače se ne biste suprotstavili i evo ne bi dobili svoj zakon. Hvala. Poštovani zastupnik Bulj. Hvala lijepo. Pa činjenica da smo mi cijeli dan pričali, kolega, naravno, o covid mjerama. Međutim, ovdje se ne spominju covid mjere, ovdje imamo samo sankcije. Što potvrđuje da lokalni čelnici koji su i predsjednik Republike Zoran Milanović su bili 100% pravo. Jer ne bilo ovoga prijedloga. Premijer je rekao na vladi ministrima da me kazni. Da me kazni. Kaznite ih. Osjećite im glavu. Ja, ovo je samo potvrda. Nemamo mi nikakve izmjena. Da građani znaju, nikakva izmjena. Samo sankcije. Da legaliziraju bešćutne covid potvrde. Koji nisu garant zaštite ljudi. I oni, nažalost, covid potvrdom i cijepljeni prenose covid. To ja mogu tvrditi na radnom mjestu gdje sam upravljan. Ja nikada neću poštivati protuustavne odluke. Pa makar kakva kazna bila. Gladan bio. Gladan! Neću poštivati protuustavnu odluku koju vi donosite. Nikad. Hvala lijepa. Nikad.